Prvi dani jeseni tradicionalno su vezani za početak nove sezone Lino Višebojca, a ova, 9. po redu, svečano otvaranje imala je u Donjim Andrijevcima. Ne bez razloga, jer je tamošnja osnovna škola Viktora Cara Emina proglašena za najboljeg domaćina prošle sezone. Veliku priliku da po drugi puta ugoste Lina učenici i nastavnici prihvatili su s oduševljenjem i školu pretvorili u topli Medvjedićev dom. Svi školski prozori bili su oblijepljeni linovim crtežima, a u predvoru je lino osvano u različitim izdanjima, među kojima je najdomljivije bilo ono jesensko, napravljeno od kestena. Linu su napravili poseban šator za zimski san, ali Medvjedić ga je samo pogledao i požurio u sportsku dvoranu jer je u njoj odjekivala glasna pjesma i stotina dječjih grla. Osnovcima su se pridružili brojni roditelji i mlađa braća, ali i srednjoškolci koji još u srcima nose atmosferu s prošlog Lino Višebojca, za koji je osnovna škola u Donjim Andrijevcima po prvi puta u povijesti dobila 10 sa po 3 zvjezdice za organizaciju, atmosferu, maske, transparente i uređenje škole. Tako je u gledalištu stvoren prelijepi okvir za početak 9. sezone u kojoj su sreću i radost svim Višebojcima poželjeli Darko Matek, direktor Podravkine prodaje za Slavoniju, i Robert Šola, glavni urednik sportskih novosti. Dobrim željama za uspjeh 9. sezone Lino Višebojca pridružila se i Ana Šimić, koja nas je na ovogodišnjem Europskom prvenstvu u atletici obradovala brončanom medaljom u skoku u vis. Ana nije samo bila počasna gošća, nego i podrška svim Višebojcima, pa je tako s ekipom 6. i 7. razreda potezala uže da bi zbog izgubljenih bodova zajedno s njima odradila kaznene sklekove. 200 Višebojaca, 201. i ti prvi put gošća, pa kako je bilo? Pa bilo je jako lijepo, evo sad sam na odmoru pa sam našla vremena za družiti se malo s djecom i to je prekrasno, pogotovo za djecu jer treba mlade što više u sport usmjeravati i jako je lijepo što se tako puno okupilo. Pa moja poruka da se naravno nastaje baviti sportom što više mogu, ali da ne zapostavljaju školu i da budu uporni u svemu što rade jer mogu, sve što žele mogu postići. Popularna atletičarka igrala je rukomet i košarku s izazivačima iz publike Rikardom Mižurićem i Vanesom Vukšić, a na kraju uručila pehare pobjednicima. U konkurenciji dječaka to je bio Patrik Gavran, koji je premoćno pobjedio sa 160 bodova i zatim bučno slavio sa svojim prijateljima. Patrik, čestitke, 160 bodova je odličan rezultat. Da li si to očekivao? Ne, nisam očekivao sam da ću biti među finalistima, ali da ću pobijediti ne. Jesi sportaš inače? Jesam. Treniram u našem klubu NK Plan Donji Andrijevci, trenutačno igram stopera i... Imaš nekog sportskog uzora možda? Imam, Mario Mandžukić. Kada bi ti Podravka i sportske novosti omogućila da ga upoznaš, što bi ti rekao? Pa, prvo bih mu rekao, bok, ja sam Patrik Gavran, onda bi krenula priča i upoznali bi se i sve bi bilo okej. Prije nego što je stala na pobjedničko postolje, Kristina Barić morala je u doigravanje s Brigite Budisavljević. Djevojčice su izabrale rukomet, a Kristina je bila za nijansu bolja. Dvije prijateljice na kraju su morale odlučiti o pobjednici. Što ste pomislile kada ste čule da idete zajedno u pripetavanje? Pa ja sam bila zbunjena, nisam se toliko, ne znam kako da kažem. Bilo mi je drago i tako smo i nas dvije prije toga pričale da bi se to moglo i dogoditi i eto, ali naravno rekli smo da se nećemo ljutiti jedna na drugo, jer smo jako dobre prijateljice. Ja sam se jako iznenadila kad sam čula da sam ja imala iste bodove s njom, mislila sam da je ona duplo bolja od mene, ali svejedno mi je jako drago što je pobijedila, ipak smo prijateljice. I kako se ti sad osjećaš, gdje će biti fešta? Pa bit će kod mene kod kuće, ali i u školi naravno. Ja se osjećam zbunjeno i sretno i jako mi je drago i ne znam. Hoćeš u finale povesti Brigitu? Hoću, definitivno. Odličnu Lino priču u Donjim Andrijevcima svojim originalnim kostimima u stilu starih Grka i olimpijskih igara, odnosno u jesenskom izdanju s najboljim transparentom na kojemu je Lino postao slavonski večer, zaokružili su učenici 2. A razreda i područne škole Staro Topolje. Nagrađeni su slatkim Lino proizvodima, baš kao i Matej Kuzmanović za svoj sastavak o bezbrižnom dječjem svijetu.